Dragi gledatelji, dobrodošli u novu epizodu Kluba 7. U njoj ćemo vas danas upoznati s brojnim zanimljivim i uspješnim sugovornicima, a prva u nizu bit će doktorica znanosti, arhitektica Jelena Skorup, koju vam predstavlja Lana Pavić. Arhitektica Jelena Skorup nedavno je u Orisovoj kući arhitekture predstavila knjigu Atomizirani hotel, koja je sukus ranije obranjene doktorske dizertacije. Iako je njezina tema primarno zamišljena kao znanstveni rad, promocija je okupila ne samo struku, već i široki spektar zaljubljenika u arhitekturu. Knjiga je pisana, u njoj nema tablica, nema statistike, nema grafikona, ona ima jedan zabavan fenomenološki pristup hotelima, razvoju hotela, razvoju turističkih teritorija i nastanku tog novog tipa o kojem ja pričam. Tako da je ona u stvari jedna slikovnica, ima jako puno fotografija, ali može se čitati, kao što je rekla jedna moja prijateljica, kao krimić. Dakle, ima neku dinamiku, može se stvarno čitati. Ja svima govorim, čitajte jer se može čitati. Ne morate biti arhitekt, ne morate biti stručnjak u turizmu da bi mogli pročitati tu knjigu. Ljubav prema hotelima proizašla je iz spoja ljubavi prema putovanjima i arhitekturi. Da struku voli i živi vidljivo je u svakom kutu autorećina doma kojeg je projektirala sa suprugom, cijenjenim arhitektom profesorom Draženom Juračićem. Oboje su dobitnici brojnih priznanja, a ono za projekt restorana i kuhinje u hotelskom kompleksu u Pakoštanima donijelo im je zajedničko osvajanje nagrade Bernardo Bernardis. Mi smo stvarno putnici pravi, ono, od studentskih dana i onih interraila Europom po mjesec dana pravih studentskih putovanja do tih road tripova po 10 dana, po tjedan, 10 dana, 2 tjedna i tako dalje, lutajući i lunjajući najradije, znači bez ono nekog pravog programa, nego onako kreni pa gdje god da dođeš. Tako da smo mi zapravo, tako, spojio se interes za putovanjem i problem u projektiranju. Putujući i sama je shvatila da je važno govoriti o fenomenu atomiziranog hotela. Njega je najlakše objasniti zamislimo li rizorte na Dalekom istoku, gdje je puno manjih objekata jednog hotela razasuto u okolišu kako bi se u njemu prirodno uklopili. Ovaj koncept razvijan je i u Europi, ali na drugim osnovama. To se posebno vidi u Italiji kroz difuzne hotele smještene u napuštenim središtima gradova kojima se na taj način vraćao život. No hoteli nisu jedino što ovu arhitekticu zanima, jer je u suradnji sa suprugom odlične rezultate postigla i pri projektiranju vila te sakralnih i javnih objekata. Moj muž je imao tu prednost da je puno prije mene ušao u tu profesiju, prednost nadamnom u ovom slučaju. Pa je on stvarno, kad smo mi krenuli, nismo krenuli od nule kao što kreću mladi arhitekti svi. Tako da je on već iza sebe imao i velike projekte i skoro sve državne nagrade i Nazora i Kovačića i Bernardija, mislim, apsolutno sve. Dakle, on je imao svoju profesionalnu arhitektonsku karijeru, ja sam došla dosta samouvjerena i činilo mi se da ja jednako to sve tako dobro znam isto i da tu sad, da smo mi potpuno ravnopravni. I onda smo je prvo vrijeme bila ta neka, kako bi rekla, ja sam rekla, završit ćemo u crnoj kronici. Žena ubila muža rapidografom, a rapidograf to vam je bio onaj, s time se to nekad se crtalo, kad se rukom crtala, kao tuš je curio kroz tu jednu vrstu olovke, recimo, koji ima malu tanku iglicu na vrhu. Tako, to je bila moja glavna poštapalica. Ali kako je vrijeme teklo i kako smo zajedno projektirali, mi smo se nevjerojatno uigrali. Mislim, to je stvarno moguće. Čovjek se pita kako dvoje ljudi uspije napisati knjigu, a kako dvoje ljudi uspije isprojektirati isti projekat. To postane jedan tako, mislim, baš uigrani postupak, da tako kažem. Dakle, mi se samo nadopunjujemo. Puno pričamo, u svakoj fazi zajedno sudjelujemo, jedna ideja malo bolja od druge i tako dalje. Tako da stvarno ispod početka, od kaosa koji je vladao ono prvih godina, mi smo se jako, jako igrali, to je sad jednostavno.
Unatoč tome, Jelena naglašava kako još uvijek vlada predrasuda da u arhitekturi one prave stvari rade samo muškarci. Stoga ističe kako njezin suprug često puta mora izreći: ovo nije samo moj rad, ovo smo zajedno napravili. Ne bi danas mogla zamisliti da išta drugo radim, bez obzira što to uopće nije fina, nježna ženska profesija, što je to jako teška profesija za žene jer je to jedan stvarno muški svijet. Dakle, još uvijek postoji ta percepcija da žene ne projektiraju, nego možda biraju boje ili tako, rade neke interijerske detalje ili ne znam šta, biraju tepihe u dječjim sobama. Jelena Skorup svojim praktičnim i znanstvenim radom, ali i srdačnošću s kojom nam je pričala o arhitekturi i životu, jasno ukazuje na apsurdnost ovakvih predrasuda. Naime, razgovor s njom bez sumnje pokazuje da funkcionalnih, održivih i ugodnih prostora nema i bez stručne ženske ruke. Proputovati svijet osobno je životno postignuće, ali obići ga u maloj jedrilici predstavlja pothvat vrijedan divljenja. Baš to je učinio Splićanin Leo Lemešić, s kojim će vas upoznati Ivana Zorić. Iako smo se nadali sunčanom vremenu i razgovoru u plovidbi, vrijeme nas je iznevjerilo, ali nismo dopustili kišnom splitskom danu da nas priječi u susretu s Leom Lemešićem. Ugodan razgovor učinio je da zaboravimo na tmurne oblake i loše raspoloženje zbog nevremena. Jedne zime se otvorio prostor u školi jedrenja u Labudu. Ja sam bio još 5-6 godina star samo, odnosno toliko mlad, premlad, i nekako sam na mala vrata ušao u tu školu jedrenja. Prvi dan sam se odmah izvrnija u klasi optimist i drugi dan me otac tražio u ormaru, međutim ja sam već bio spreman ispred vrata, tako da sam s radošću odradio i svoj drugi trening, i nakon tog drugog treninga sam znao u kojem se nisam izvrnija da će jedrenje biti ljubav mog života. Nije bilo lako odlučiti se između nogometa, koji je profesionalne korijene imao u mojoj obitelji, počeo od didovog brata Lea Lemešića, slavnog igrača, izbornika reprezentacije i sudca međunarodnog, preko oca koji je jako rano završio svoju karijeru, nažalost u Hajduku i reprezentacije. Ti nogometni geni koji su, mislim, zapisani u meni, nisu došli potpuno do izražaja, tako da je prevagnilo more, ljubav prema moru, plovidbi i jedrenju. I umjesto da nastupam na nekim nogometnim prvenstvima i na taj način realiziram svoje snove, ja sam svoj veliki san životni ostvario kroz projekt Share Dreams i oplovio brod jedrima oko svijeta od 2010. do 2016. godine. U 40. je simbolično uplovio, pa potom otplovio, i to 120.000 km. Ekvator inače ima 20.000 nautičkih milja. 22, odnosno 40.000 km. Znači, ako pretvorim ovu moju plovidbu u obilaske zemlje po najdužem opsegu, ispada da smo na taj način 3 puta oplovili svijet. Leo kaže mi, s obzirom na to da na tom putu nije uvijek bio sasvim sam. Jer moj prijatelj Marin Bosotina, koji mi je velikodušno ustupio brod i dijelio ideju, zato si proizvao Share Dreams, o ostvarivanju tog projekta u kojem je on imao znatno manje vremena, pa mi se priključivao na dionicama puta, a ja sam ostvojio vrijeme, jer to je bio jedini način da na brodu stvari provedem cijelo vrijeme, uz provremene prekide, kad bi u vremenu u zonama Harikena ostavljao brod na sigurnom i tad se vraćao odraditi ljetne sezone kako bi popunio budžet koji nije bio mali za jedno takvo putovanje. Nakon 5 minuta možda čovjeku postane dosadno jer je naučio onako na prisustvo nekog u sebi. A onda kad 50 minuta, pa 500 minuta, pa 5 dana, pa 5 tjedana, nemaš nikog oko sebe, nego samo sebe, onda se razvije jedna druga dimenzija u kojoj čovjek počne zavirivati sve više i više u sebe i u sebi pronaći onog drugog ja koji je negdje zakopan, i on polako počne izlaziti. Pa u početku stvari fale.
kako se odmičeš od svakodnevnog života i svakodnevnih potreba, dolaze potrebe neke druge prirode i onda stvari prestaju hvaliti. Isplovio sam sa nekim brojem konzervi koje sam dopunjava putem i praktično sam ih više vratio nego što sam ih ponio. Neke od njih su oplovile cijeli svijet. I nikad nije bio problem u hrani, nego u nama samima kako shvaćamo prehranu i kako shvaćamo život. Kad bi Bog bio milostiv i priroda, imali bi ribu. Ulovili bi je panulom, puškom, udicom. Kad ne bi, jednostavno bijeli nešto drugo. Kad bi se rezerve smanjile, jeli bi manje. Kako smo jeli manje, duhovno smo bili snažniji, a balans svega skupa opet je davala priroda oko nas jer smo je osluškivali, a ne se borili s njom. U 5 godina proživio je, ali vidio što šta. Najviše ima svoja Pacifik, Tihi ocean, koji ne samo da je najudoljeniji od nas, nego je i ostao najsačuvaniji. Iza toga dijelov Indijskog oceana, ali generalno govoreći o mjestima koje sam želio posjetiti, koje sam posjetio, bio je cilj ne ići u civilizirana područja, nego tamo gdje je civilizacija drukčija od one koju mi poznajemo. Lemešić je prava osoba za koju možemo reći kako za more i od mora živi. Ljubavi se inače teško može definirati zbog čega su one takve i zbog čega postoje. Ali osjećaj kad se probudim i na sreću imam pogled na more sa balkona je prvo što napravim ujutro. Neko prvo ode na neko drugo mjesto, ali ne, ja odem pogledat more, je li ono meni još i dalje tu blizu. Šta je ljubav jača, nekako ona jača sa obe strane. Ona nije jednostrana i more voli vas i priroda voli vas onoliko koliko vi volite i cijenite nju. Novo putovanje nije bilo samo putovanje, već promjena. To putovanje trebalo napraviti šta prije u životu, da bi sa bogatstvom i promjenama koje se dogodi u tebi tijekom takvog putovanja, u nastavku života imao šta više vremena. I druga ključna stvar, ako nešto tako veliko, a to ipak je veliko jer traži velika odricanja, želiš napraviti, onda to mora biti na prvom mjestu u tom životu. Jedino ako ste zaista riješili to, postavite na pravo mjesto, ostvarit ćete takvo putovanje, ostvarit ćete svoj san i biti sretni poput mene sada. Jer krajem iduće godine planira ponovo isploviti po istoj ruti, ne bi li vidio koliko se svijet promijenio u proteklih 10 godina, točno onoliko koliko ga na njegovim dalekim pučinama nije bilo. Silvio Vujičić, ugledni je multimedijski umjetnik i modni dizajner koji širokim spektrom interesa i neuobičajenim tehnikama privlači pozornost kod nas i u svijetu. Robinu Antoloviću prvi je put otvorio vrata svojeg novog neobičnog ureda te otkrio kako namjerava koristiti umjetnu inteligenciju u modnom radu. Zagrebačka dvorišta skrivaju razne zanimljivosti, a u jednom takvom u Jurišićevoj ulici nalazi se stakleni ured za sastanke. Njegov vlasnik je svestrani umjetnik Silvio Vujičić, kojeg je teško predstaviti u kratkom vremenu. Funkcioniram kao i radim kao vizualni umjetnik, likovni umjetnik, modni dizajner, dizajner tekstila, dizajner stakala, tako da kostimograf. Ovaj ured je u principu zamišljeno da objedini sve moje djelatnosti i u principu se transformira ovisno o sastanku, ovisi o temi, problematici, interesu. Pa u principu jedan komentar je uvijek isti, a to je nismo u Zagrebu, nismo u Hrvatskoj, ne znamo gdje smo, dobro nam je. Mnogi i ne znaju da se ovdje nekad nalazila tvornica octa, a ovaj ured interpoliran upravo u tom prostoru s netaknutim okruženjem poput očuvanog vrta. Koncipiran je kao jedan modul čiji je građevni materijal u principu staklo, dizajnirano za taj modul. Staklo je možda neki highlight moment ovdje. Radi se o staklu koje kombinira više staklarskih tehnologija koje su međusobno kombinirane u jedan blok i ono nosi neku temu mode u sebi. Radi se zapravo 1650 modnih fotografija iz mog arhiva
koje su uz pomoć softvera za umjetnu inteligenciju pozicionirane sa razlogom na određena mjesta. Ovaj stakleni ured meditativno djeluje kao radni prostor, kaže Silvio, no staklo je za njega već neko vrijeme dobar medij za eksperimente i instalacije. Tako i uzorci stakla dobivenih primjerice uz pomoć hrđavih kovanica nalaze primjenu u brojnim proizvodima za uređenje interijera. Staklo nije najzahvalniji materijal za rad, ali je staklo trenutačno meni interesantno radi tih višestrukih planova i mogućnosti promjena koje mi nudi. Tako, recimo, često kombiniram 5 do 6 različitih tehnologija da bi se stvorilo jedno staklo. I ono što mi je interesantno kod njega je zapravo ta promjena u atmosferi dana, promjena u otkrivanju nekih sitnih detalja. Znači, mislim, to je, kako da kažem, jedna vrsta primijenjene umjetnosti. Osim stakla, intrigiraju ga i stimulansi iz biljnog svijeta, pa čak i otrovi. Pritom, inspiraciju nalazi u vlastitom stavu da vrhunska umjetnička djela na svoj način omamljuju publiku. Kristalizacija 100% kofeina je samo jedan od zanimljivijih radova na tu temu, kojeg također koristi za uređenje prostora. Medij umjetnost je fenomenalan, jer u principu uvijek se kreće unutar jedne sive zone koja je uvijek rubna sa zakonom. I to je, mislim, ta ljepota medija. Tako da svakakve su bile reakcije. Svakako umjetnička publika je umjetnička publika koja je otvorena za svašta, inače ne bi bila umjetnička publika. Tako da u nekom tom muzeološkom kontekstu nema problema sa takvim artom. Dobro je prihvaćeno. Vujčić je iznimno cijenjen i kao originalan modni dizajner, a na tom polju okupiraju ga nešto drugčije teme. Često se u modi bavim sa idejom transformacije materije, brze potrošnosti materije, kao nekakvom, recimo, konceptualiziranom reakcijom na overconsumption, pretirano trošenje, bacanje, političkom nepravdom, aktivističkim porukama, tako da malo je možda moda i moja reakcija na medij mode direktni, dok u artu funkcioniram malo suptilnije. No, vremena nedostaje, pa je u posljednje vrijeme zaokupljen mišlju kako klonirati samog sebe. Na svoj način to pokušava napraviti uz pomoć umjetne inteligencije. Radi se zapravo o prvom umjetno inteligentnom dizajneru na svijetu, kao takvom koji dizajnira koristeći moju vlastitu arhivu 20-godišnju i inpute koje mu se daju, kako bi zapravo generirao crtež, imidž ili atmosferu mode, modne revije, ljudi koji nose robu. Mogli bismo reći da se Vujičićev perfekcionizam uklapa u njegovo viđenje umjetnosti kod nas. Umjetnost se ovdje nekih zadnjih 30 godina, ajmo reći 20, radila potpuno neopterećena kapitalizmom, jer umjetnost ovdje niko nije kupovao i dalje u Hrvatskoj ljudi ne kupuju. Tako da je ovdje nastala jedna generacija jako interesantnih umjetnika koji su stvarali radi stvaranja. Što idemo zapadnije, rijeđa je stvar, ne? Tako da meni je to možda najinteresantniji moment lokalne scene, gdje dosta ljudi radi, jer ima potrebu raditi, ispitivati, istraživati i komunicirati s tim medijem. Silvio Vujičić važan je dio te lokalne scene, a svaki njegov kompleksan i savršeno promišljeni projekt očekuje se s velikim zanimanjem i poštovanjem. Kako su živjeli i gradili naši stari, pokazat će nam priča iz petrinjskog kraja. Naime, ondje se zaputila Lana Pavić kako bi u društvu obitelji Tišinić otkrila koja su to obilježja gradnje tradicionalne korablje, ali i kako u takvom okruženju složno žive ljudi i neobične životinje. Tradicionalna gradnja banijskog kraja u suvremenom dobu dugo je bila zanemarivana, no razorni potres na ovom području podsjetio nas je na mudro starijih generacija koje su nalazile načine za borbu sa silama prirode. A da je dobro čuvati starinu, odnosno graditi korablje, odavno su shvatili članovi obitelji Tišinić.
Otac Božidar u zemlji i brizi za životinje našao je spokoj i smisao nakon domovinskog rata, pa su ovakav način života prihvatili njegovi sinovi Bartol i Alen sa suprugom Natašom. Eto, ova kuća u principu je procjena starosti oko 350 godina. Znači, to je kuća koja je naš projektant, gospodin Salope, koji je, stvarno moram njega pohvaliti, ovoga, puno nam je pomogao. Puno nam je pomogao i ne samo da nam je čak neki puno stvari nije naplatio. Jer je rekao, ja želim da ovo se sačuva, jer ovo je jedina kuća koja je možda 15 puta 7. Znači, tek on je napisao povijest Korablje, knjigu. Znači, on zna sve o tome. I on kad rekao, samo ovo spasite, ja ću vam pomoći koliko god mogu. Jer ovo je stvarno ono objekat koji možda ga u Hrvatskoj nema. Znači, to je kuća sa, znači, 400 kvadrata, ogromna. U nju puno novaca, truda, svega uloženo i ljubavi. Tako da, ono, ovo je jedan primjer da se može pokazati ljudima kako se to nekad radilo i zašto se to radilo. Trenutno sad gdje mi sjedimo, znači to se zvala kolnica. Tu se ostavila kola, neke stvari to. U ovoj jednoj drugoj prostoriji, tu je znači bio podrum i u prostoriji iza nas je bila štala. Ljudi su živjeli na prvom katu, u potkrovlju su znači bila pušnica i to. Zašto je to Korablja? Zato što je to znači stil gradnje, znači to je kao Noina Arka. A ovo je pokupska kuća, ima ti posavske. I to sve, znači ljudi su imali, znači vođeni kršćanstvom i Biblijom i to sve, imali su, znači bojali su se opet da ne dođe tako neka velika poplava, neka ono, elementarna nepogoda, ne znam šta. Oni su mislili, to je sad ko isprobao, nije to, mi ne znamo, da se ovaj cijeli donji dio može zapuniti sa vodom i da to može će uputati. Znači da se tako spasili ako dođe do neke poplave ili nečega. Spasiti ljude, a po mogućnosti i blago od kojeg se živi, bio je cilj ovakvog objekta koji ima svoje jasno određene posebnosti. Možemo reći da je ovo znači, tradicionalni hrvatski vez, znači kuća hrvatskog veza gdje vam znači, grede idu jedna preko druge, ima njemačke veze, su grede spojene. Samo ću reći da su ovo bili majstori koji su to gradili prije toliko godina. Sve na ruku napravljeno, sve znači na pilu, gdje nije bilo pomagala ko danas ovih stručnih, profesionalnih i ne znam šta. To je stvarno ste trebao biti majstor. I koji je imao ovu kuću, to je vjerojatno bio, svi kažu, to je bio jako, jako bogat čovjek. Ovdje danas rado navraćaju posjetitelji iz cijele Hrvatske, ali samo po najavi, jer imanje ne djeluje kao klasični ugostiteljski objekt. Naime, sve na posjedu obavlja obitelj uz tek par osoba koje pomažu, a kako je posla puno, snage treba dobro rasporediti. Kako oko pripreme obroka, tako i oko brige za životinje, među kojima su jeleni, alpake, ljama. Neke su slobodne, neke imaju svoje nastambe i to, ali većinom su u slobodnom, znači nekom svom hodu i imaju dosta prostora i svega. Ljudi ih već vole, prepoznaju, znaju im imena, znaju im sve, pogotovo i stali gosti koji dolaze. To znači oni već pitaju gdje je Miško, gdje je Roko, gdje je ovaj, tako da ono. Stvarno su, i svi su, ajmo reći, a naučeni su na ljude, stalno su s ljudima i jednostavno im to ne predstavlja im neki bijeg, nešto ono. Dolaze, kad čuju ljude, dolaze. Ovako neobična harmonija među životinjama jednaka je harmoniji među tišinićima, jer samo tako je moguć dugoročni uspjeh. Mi smo od početka krenuli sve ono, to obiteljski, imamo mi nešto zaposlenih radnika i sve, ali biti ta neka jezgra smo mi sami, evo brat, mlad, 20 godina, ali već, znači dok je u školu išao, radio već i pomaže i kad je završio školu, on je preuzeo cijelu brigu o životinjama, znači on tatu je rasteretio u 80% toga, znači što se tiče hranjenja, čišćenja, popravaka, nastambi toga, ono je stvarno tu. Počinje biti još jedan stup ovoga objekta i ovoga imanja i sve. Kao i njegov mlađi brat, i Alen ovdje vidi svoju budućnost. Kad su to roditelji krenuli graditi, svaki dan si tu, svaki dan to gledaš. Svako to drvo kad se postavi, znači ti ga vidiš i jednostavno ti to uđe nekako pod kožu i ne vidiš se nigdje drugim. Nego samo u tome, svaki dan, znači 20 godina, znači imao sam 10 godina kad je ovo sve nekakva ta priča krenula. Znači cijeli tvoj život je biti u tome prožet, znači svi ti 20 godina živiš, srastaš i jednostavno ti to postane i navika i život i sve. A da je bilo priča šta radimo, smo normalni, ko će nama tu doći, Petrinja nije samo od ovog potresa, zaboravljeni kraj, Petrinja zaboravljeni kraj već po samoga znači, rata od 95. godine od Oluje. Niko nas ovdje ne gleda, ali evo, znači ljudi nas prepoznaju. Iako kad smo otvorili
nismo imali baš nešto puno gostiju iskreno i sveg toga, sve to bilo polako, dok nismo došli na to da su nas ljudi, nismo imali nikakve reklame, nismo imali ništa, jednostavno samo svojim radom i kvalitetom probali dobiti tu najbolju reklamu koja je od usta do usta. Nema tog džambo plakata, neka ti čovjek kaže gdje je dobro jeo. A zbog takvog odnosa prema gostima, ovo je imanje postalo svojevrsni muzej, gdje posjetitelji na dobiveno gostoprimstvo uzvraćaju poklonima. Ovo što sad vidite, znači u cijelom ovom objektu, od ovih svih suvenira, od onog grba Hrvatske, od ovog ručnika, od ovih stucki, to, znači mi za to nismo dali jednu jedinu kunu. Mi za to nismo nikoga tražili da nam da. Znači da smo rekli, aj daj mi to. I ljudi su donesli rekli, evo ovo je poklon od nas. Nama neko dođe u gosti da nam poklon. Znači, vidite u restoranu i nosite nama poklon. Mislim, to, ja ne znam, mislim, ja to nisam nikad nikom odnosno, ne znam zašto to ljudi nama rade. Mislim, to je lijepo i mi to stvarno nađemo to u svakom kutku za nekoga to mjesto i ljudi kad dođu nakon, ne znam, par mjeseci, godinu dana vide, kažu wow. To je još samo jedan razlog zbog kojeg smo Alena pitali zašto je lijepo živjeti njegov život u ovakvom okruženju i u ovakvoj obitelji. Biću veoma kratak. Znači, dođemo ujutro, svi se posveđamo i na večer smo svi zagrljeni kući. Znači, to vam govori sve. Mjesec listopad obilježila je globalna kampanja kojom se poziva na svijest o zdravlju žena. Ulogu u podsjećanju na važnost preventivnih pregleda imao je i slavni zagrebački hotel kroz priču o neodoljivim slasticama. Više o svemu donosi Rene Bakalović. Edith Piaf je 1945. snimila La Vie en Rose. Život u ružičastom. Od tad je život u ružičastom nepresušna inspiracija. Ružičasti simbol sada je i listopadska inspiracija dobrotvorne akcije medicinske prevencije. U tom je ozračju obojen i naš najugledniji hotel. Uzvanice i poneki uzvanik čak su i garderobom naglašavali podršku akciji. Koje su uopće prve gastronomske asocijacije na spomen ružičaste boje? Prva asocijacija na ružičasto. Šećerna vata. Da, iako to nisam pretjerano voljela jesti, ali uvijek mi neko izazove lijepu emociju. Sjeti me cirkusa. Uvijek sam htjela biti gospođa na trapezu. Živjeli. Uz ružičaste slane grickalice koje su se slijevale u valovima, slastičarka hotela Mirjana Špoljar ipak je privukla najveću pozornost gostiju. Pripremila je originalnu jesenju kolekciju slastica na zadanu boju. U ovoj akciji Pink Life i ja sam dobila zadatak da osmislim desert za afternoon tea. Afternoon tea već postoji jako dugo godina. Ali kao što sam naglasila, ovo je limited edition, dakle, koja je samo u ovom mjesecu. Dakle, sami cilj akcije je približiti važnost samopregleda. I evo, za danas sam osmislila rubi čokolada, znači imamo desert od rubi čokolade, imamo panakotu sa ružinom vodicom i crvenim paprom, imamo lollipop, imamo onako jednu pavlovu isto sa kremom od maline. Dakle, ima dosta tih okusa. I dosta su se dobro onako stopili, fotogenični su, na oko lijepi. Cilj je bio, kaže Mirjana, da dame s ružičastim akcentima na garderobi požele u slatku kolekciju napraviti pokoji selfie. No mene je posebno zanimao lollipop, lizalica. Dakle, od naranče, marcipana, suhe maline, dehidrirane maline, isto jedna nota gorčine sa rubi čokoladom. Provučeno je dosta okusa. Mirjana ostavlja dojam lakoće kreiranja, poželjnog elementa igre koji često danas obilježava vrhunske slastičare. No u pozadini su i vrlo ozbiljni profesionalni principi. Smije li razigrani slastičar, privučen veselom paletom, koristiti umjetne boje u slatkoj šaradi? Pa ja osobno volim više prirodne boje, dakle koristim prah od cikle, prah od zelenoga čaja, dakle prilagodim slasticu, više volim onako jedan prirodni štih imati
obzirom da se najljepša boja dobiva od tih prirodnih boja. Naravno, nakon 28 godina rada u takvom velikom elitnom hotelu, naravno da se razlikuje i postupci rada i tehnike i same slastice. Dakle, što sam duže ovdje, to sam više nadogradila svoje znanje i same slastice. Dakle, to su prije bile onako jedne torte. Nije se puno pridavalo važnosti, recimo, tim individualnim desertima, dok su danas, kako bi ja rekla, nacijeniti individualni deserti onako minijaturni zalogaj. Znači li taj trend je odmak od klasičnog repertoara velikih torti poput Zaherice, Švarcvaldice, recepata koji su nam se doimali poput vječnih, neuništivih gastronomskih vrijednosti? Dakle, svaka slastica se može dekonstruirati osim jedne jedine stvari, a to su zagorski štrukli. Bilo je doduše i takvih pokušaja. Mirjana drži nepotrebnim odmakom od dostignutog savršenstva. Na spomen omiljenih nacionalnih slatkih recepata, jedna se slastica ipak izdvaja, složili smo se, međimurska gibenica, savršen spoj raznolikih elemenata. Ja osobno volim međumorsku ili prekomorsku, jer volim i mak, i orah, i sir, i jabuke. Ima li prostora za novi nacionalni slatki recept? Dakle, trebala bi možda onaj morski dio sadržati, trebala bi možda Zagorje, trebala bi po meni Prigorje. Znači, jedan miks svega. Dakle, to bi bilo nešto sa smokvama, sa možda mirisom lavande, pa možda malo maka unutra. Dakle, svašta se može napraviti. Ovo je poticajno pitanje ponukalo Mirjanu da se zamisli i za blagdane možemo očekivati njezin odgovor na pitanje kako od moćnih pojedinačnih regionalnih aroma stvoriti ukupni slatki sklad. Što je integrativna medicina, kako nam može pomoći i tko su liječnici koji se njome bave, otkriće nam ugledna kirurginja Maša Hrlec-Pater. Nema puno radnih mjesta s toliko pritiska kao što je posao kirurga. Oni doslovno imaju budućnost i ljudske živote u svojim rukama. Stoga kirurgija u medicini nije zanimanje u kojem ćete se naći slučajno, već je poziv za koji se osjeti želja u ranijoj dobi. Cijela medicina bi trebala biti na neki način tako gledana. Je poziv. No, ja sam tu neku kombinaciju ljubavi prema medicini, jer mi je majka liječnica, međutim tata mi je građevinski inženjer. Pa sam manuelnu spretnost i tu neku potrebu da se sa rukama radi, to vjerujem da sam dobila na oca. Uz takve predispozicije i ljubav prema medicini, školovanje na medicinskom fakultetu bio je logičan odabir. A značajan utjecaj na njezino obrazovanje ostavio je rad u ustanovi za hitnu medicinsku pomoć. Međutim, kako sam htjela tu kirurgiju i voljela sam to raditi, onda sam paralelno uz taj rad na hitnoj pomoći volontirala u Klinici za dječje bolesti Zagreb, gdje sam nakon 2 godine kad se raspisao natječaj dobila specijalizaciju. Za vrijeme specijalizacije sam imala prigodu, opet zahvaljujući evo primarisu Fatoriniju i toj ekipi koja je imala kvalitetne kontakte uspostavljene sa Amerikom, gdje sam zaista naučila najveći dio svoje struke, jer je radila sam u jednoj od 3 vodeće bolnice Cincinnati Children's Hospital u Ohio. To je bilo zaista možda najveće i najvažnije iskustvo dječje kirurgije koje sam tada odradila. Bogato kirurško iskustvo, posebno iz kirurgije novorođenčadi i dugogodišnji rad s djecom, na poseban način su oplemenili njezin rad. To je zahvaćalo većinu tih bebica koje su se tek rodile, kad je takva situacija da moraju ići odmah na kirurški zahvat. To su dakle neke prirođene anomalije u dječjoj dobi koje se još za vrijeme fetalnog razvoja primijete. A gledajte, ljudima je uvijek teško kad kažu ono joj kako možeš, i moji prijatelji koji su laici isto znali joj kako to možeš, ali meni je to uvijek kreće iz istoga, zašto sam i otišla na kirurgiju. To biće ima problem koji se kirurški može riješiti i onda te to veseli da ti možeš konkretno riješiti, jer bez te tvoje operacije to dijete ne može preživjeti. Tako da to je dobar osjećaj, to je lijepi osjećaj. Nakon bogatog kliničkog iskustva i više od 20 godina rada u bolničkom zdravstvenom sustavu, svoj interes sve više usmjerava u područje integrativne medicine.
uvijek sam se pitala, pa ima li još nešto što se može pomoći osobi koja dobije malignu bolest? Imamo li još neke dobre stvari koje možemo ponuditi? Jednostavno sam vidjela jednu priliku, ne alternativnu, nego integrativnu medicinu, namjerno to naglašavam jer ljudi miješaju ta dva pojma. Ovo o čemu ja govorim, to nije alternativna medicina. To je integrativna medicina koja postoji zvanično diljem svijeta i u Europe već puno tih razvijenih zemalja, jer se prepoznala važnost jednog cjelovitijeg pristupa čovjeku osim samo liječenja njegove bolesti, odnosno posljedice njegove bolesti. Osnovni cilj je ojačati imunološki sustav i ukloniti čimbenike koji ga blokiraju. Metode su brojne, a jedna od njih je terapija ozonom. Jedna od najvažnijih funkcija ozona je ta da postiže povišenje razine antioksidansa u stanicama. Antioksidansi su, recimo, zaštitne molekule koje nas štite od oksidativnog stresa. Naravno, to utječe na podizanje broja stanica imunološkog sustava. To je ono što je nama najvažnije u toj borbi protiv bolesti, a to je upravo naš imunološki sustav koji je kod većine ljudi jako oslabljen. Pogotovo kod ljudi koji boluju od bilo kakvih kroničnih bolesti. Oni imaju jako loš imunološki sustav i njima takve terapije jako doprinose podizanju zdravlja. Osim ozona, tu su razne intravenske terapije koje se mogu koristiti u integrativnoj medicini. Jedna od najpoznatijih je liječenje visokim dozama C vitamina. C vitamin znamo da je jedan od najjačih antioksidansa u tijelu i vrlo teško mi možemo hranom, odnosno suplementima, dobiti dovoljno visoku koncentraciju C vitamina u krvi da bi on imao neko ljekovito djelovanje. Sljedeće što je moguće, to su vam barokomore. Evo, recimo, barokomora je jedan izvrstan način na koji udisanjem 100% kisika pod pojačanim tlakom vi postižete jedno 40 do 50 puta veću oksigenaciju tkiva, dakle puno više tkiva, kisika se oslobađa u tkivima. Meni je važno da je sve na medicinskim načelima, jer ja sam primarno liječnik, i da sve što se ponudi pacijentima da ima svoje utemeljenje u našim stručnim i znanstvenim radovima, koje mi redovito imamo obavezu proučavati i educirati se. Drugo što mi je važno, da je ta terapija prilagođena pacijentu. Bogato kliničko iskustvo, ustrajnost i želja za stalnim usavršavanjem ovoj uspješnoj doktorici ne bi bila potpuna da nema oslonac u obitelji koja joj je na prvom mjestu. Sigurna sam da doma nemam tu jednu utvrdu i u svom suprugu i u svojoj djeci i u psiću na kraju krajeva i široj obitelji, tu jednu podršku i ljubav i razumijevanje, da ja sigurno ne bi mogla funkcionirati kao liječnica ovako i ne bi mogla davati ljudima toliko puno energije koliko im sad lagano dajem, recimo to tako. Lagano im to dajem jer sam ispunjena sam iznutra. Veliku zahvalnost na svemu postignutom i onom što najviše cijenim, a to je obitelj, odlučila je iskazati na jedan poseban način, odlaskom na put Svetog Jakova u Španjolskoj. Hoda se tako cirka 800 km pješice. Naravno, meni je trebalo nekih 30 dana. Imala sam baš veliku potrebu zahvaliti Bogu za sve što mi je dao. Tako da ta zahvalnost za sve što imam, imala sam potrebu odraditi, recimo, svoj dio nekakve, da stanem iza toga što govorim, recimo to tako. I bilo je stvarno nezaboravno iskustvo što bi svakome savjetovala. Našoj doktorici želimo što više nezaboravnih trenutaka s obitelji, a s veseljem očekujemo i nove radne poduhvate. S dizajnerom interijera Borisom Ružićem naša Ivana Zorić dugo je dogovarala snimanje, no poslovne obaveze sprečavale su njihov susret. Zato se nedavno za posjeta Istri ukazala odlična prilika za ekskluzivnom pričom u kojoj je Boris otkrio više o ljubavi prema lijepim prostorima, ali i kuhanju. Dizajner, kuhar, organizator svečanih događanja, sve to je svestrani Boris Ružić s kojim smo se susreli u njegovoj voljenoj Istri, pokušavajući doznati što ga od svega navedenog najviše veseli. Postavili ste mi najteže pitanje moguće. Vjerojatno ću ja sigurno kroz život još sigurno mijenjati 1000 puta svoj razvoj. Nisam tip kad nešto stvori, kad dođe do neke točke da stanem i da kažem da sam sad zadovoljan sa time. Za me, ja ipak smatram, bez obzira koliko publika je uvijek impresionirana realiziranim projektima, eventima.
Znači, ja uvijek mislim da još uvijek nije to dovedeno do savršenstva. Zapravo uvijek smatram da čovjek mora učiti cijeli život. I onda tek onda imamo zapravo prostranstvo, širinu za postati bolje. Kako bi svaki put nadmašio sebe, ovom kreativcu pomažu brojni misaoni procesi. On ih definira kao... Pa veliki cirkus. vrlo... Ja, neko kaže, neko me definira kao alkemičara koji uzme i srši svega i onda sve to stvori u jednu fuziju, pretvori ono najbolje od najboljeg. Ali teško mene upisati kao stvaratelja, zapravo jer ja se primim onoga što me u datom trenutku inspirira. Znači, isto tako i klijent, ako nema kemije, ako ne nastane neka satisfakcija u prvom osobnom kontaktu, što je rijetki slučaj zapravo, onda bolje niti taj posao ne raditi. Znači, mi se moramo zapravo zaljubiti, zavoliti, da bi skupa stvarali dobar projekt. Po reakcijama prisutnih i više nego dobar projekt bio je onaj na kojem smo se susreli. Riječ je o nedavno održanoj dodjeli najuglednijih gastronomskih nagrada. Okupila je vrhunske hrvatske šefove, a Boris je kreirao vizualni dojam, ali i meni koji je sam pripremio. Znači, danas je kompletna scenografija inspirirana sa tradicijom kako je nekad čovjek živio u Istri. Što je on jeo, kako je živio, koje zanate je koristio. Znači, mi smo kroz i scenografiju i kroz tematski prikaz menija, ono što ćemo i osjetiti na Nepcu, da ne zaboravimo da ipak ljubav ulazi kroz želudac, to ono number one. Za mene je kuhanje čista igra. I kad me neko pita daj mi recept, ja nemam recepta. To je čista intuicija. Kako osjećam osjećaj u rukama, Tako nastaje meni i jelo i osjećaj koji ga kasnije osjetimo na Nepcu. Znači, za mene receptura ne postoji. Sve ono o čemu Boris priča doživjeli smo i u praksi, no tako je svaki put kada započne s osmišljavanjem. Ja sam ovdje u dvorcu Belaj gdje se danas nalazimo, popio se na tavan. On sam iz tavana čupao stara vrata, stare prozore. Tako, kad ja se primim nekog novog projekta, onda često puta volim zamoliti ljude, pusti me da se popnem na tavan, na šufit, u Istri se to kaže šufit, da vidim koje dragulje se nalaze tamo. Ja nikad nisam u životu slago aranžman, ni ne znam kako šta znači slagati aranžman. Za mene uvijek to bacanje, slaganje, to se pada oko mene. Znači, ja sam onaj koji kreativno to stvara, koji je jedno dijete koje se igra i onda uvijek kreativni kaos i nered oko mene. U tom kreativnom kaosu sve savršeno funkcionira, no tu nema mjesta ni vremena za odmor, međutim, iz opravdanog razloga. Jedino mi je posao odmor, ne postoji nikakve druga zanimacija privatna, ni sport. Volim putovanja, putovanja me inspiriraju, obogaćuju mi dušu. Iako tamo gdje se uvijek zaljubljen u šustini je Istra, ipak sam rođeni Istrijan, ne smatram se nacionalistom, ali ipak su tu neki temelji, neki početci, neko djetinjstvo provedeno u skromnoj obitelji, siromaštvu. To je nešto što meni cijelo vrijeme, zapravo ja si danas mogu priuštiti nešto naj, ali ja uvijek težim za nekim djetinstvom provedenim u mirisima, o škrtosti. Ružić je posljednjih 5 godina posebno posvećen dizajnu interijera i eksterijera koji je nadaleko prepoznatljiv jer u njemu otkriva ne dio, nego cijeloga sebe. Mi ne smijemo se sramiti izvornih elemenata tamo gdje smo odrasli na našem podneblju. Isto tako ja to s velikim ponosom predstavljam kroz svoj rad. Tako da su često pitanja mojih klijenata, Boris, vi od nas želite napraviti siromašne ljude. Zapravo malo je puno, kako to oblikuje tu rečenicu, ali uvijek je to jedno te isto, da svi na kraju od svih ljepota, vrlina, svjetskih čuda, svi težimo ka nečemu izvornom, tamo gdje smo nastali, tamo gdje smo jednostavno počeli kreirati svoj svijet, svoj život.
Ako se pitate gdje provesti aktivan, a zanimljiv vikend, Rene Bakalović ima odlično rješenje, te predlaže uživanje u čarima prirode, ali i enogastronomije. Karlovačka županija promovira nove turističke atrakcije za domaće i strane goste. Provjerio sam, raznolike su i vrlo privlačne. Od Ozljan izvodno, destinacija je prepuna starih i još više novih atrakcija. Štovanje tradicije uz iznimnu poduzetničku inovativnost obilježje je ove mikrodestinacije neočekivano bogati sadržaja. Obilazak počinjem posjetom mitskog lika turističkog poduzetništva u Hrvatskoj, generatora novih destinacijskih koncepata. Položaj nam je fantastičan. Okruženi smo sa 7 sela, molim te na broj. Pa evo, nalazimo se na vrhu Gorice Lipničke, to je selo pripada općini Ribnik. Okruženi smo sa Martinskim vrhom, gore lijevo, sa Jugovcem i Breznikom još gore više. Novaki gornji, Novaki donji i nama iza leđa je Stranica gornja. 7 autohtonih sela i pravo srce prirode. Pravo srce prirode, međutim kad si s prijateljem prije 12 godina došao, rekao je priroda je fantastična, ali nema šanse da će tu doći turisti. Niko nije vjerovao u to. Vratio sam se u svoj rodni kraj i vraćao objekte kakvi su nekada bile. Danas imamo 8 objekata, imamo ukupno 52 kreveta, glamping sa kampom, grijani bazen, puno sportskih sadržaja. Napravili smo uz biciklističke staze obilazak vinskih cesta, imamo ekipe koje za nas rade, rafting, kanoing i niz drugih sadržaja. Spomenuo si mi pojam integralnih hotela. Gledajući i možemo reći, nećemo reći presnimavajući, ali difuzo i dalje, smatrali smo kako bi trebalo ljudima u ruralnom dijelu i to smo zajedno udruga obiteljskih hotela sa ministarstvom i još neki drugi brusili i došla je ideja integralnog hotela i mogu reći da je ovo prvi integralni hotel koji je otvoren u ovoj regiji. Nešto dalje cijelo selo, Jaškovo, svjetski je glas teklo brendirajući štrudle. Ušlo je u Guinnessovu knjigu rekorda, pripremivši najveći štrudl na svijetu. Razgovaram upravo s ambasadoricom štrudla, gospođom Maricom, dok priprema specijalitet Ozaljske dvore. Kako je stekla titulu? A joj, to se sa znanjem, sa vještinom, dugo delati treba da imate i iskustvo svejedno, jer treba to imati praksu, ni to reći idem sad. I trebate posulje voliti. Kilometar 479 metara i 38 centimetara štrudle, gotovo kilometar i pol štrudle pojelo se i u manje od 15 minuta. Sve je krenulo vrlo spontano i kako sam rekla, bilo je jako puno dobre volje i ljubavi. Kad se male ruke slože, sve se može. Nešto dalje u istom selu, poludivlja škotska goveda lijepo su se udomaćila. Obitelji Kovač otvorili neočekivano uspješan segment poslovanja. Kakva je šansa da škotska goveda postanu jaškovska tradicija? Pa šansa je velika da ostane tradicija mog kraja. Mi inače kao obitelj, kao OPG, moj deda, moj otac su imali krave. Na jednom slučajnom proputovanju sam to u autocestu vidio to govedo, odlučio se kupiti prva 3 komada. To je bilo to. Evo, ljubav na prvi pogled. Dosta dobar, relativno lagan posao. Od samog telenja do ajmo reći do prve zarade ode nekih 8, 9 do 10 mjeseci, znači to je isto jedan lijepi poticaj naravno da ovo bude čim tradicionalnije postane kroz vrijeme u našem kraju. Sa suprugom uvode u zavičaj i bučino ulje najviše kakvoće. Ono kojim čak i uglednim Varaždincima na natjecanjima kradu odličja. Mi smo u biti u Karlovačkoj županiji započeli tu tradiciju sa bučama jer smo išli na europske fondove, krenuli odmah 22 hektara nadobudno i eto danas stvarno radimo to na veliko. Dobili smo na kupu Alpe Adria zlatnu medalju za naše hladno prešano ulje i moramo se pohvaliti da ga radimo u ekološkoj proizvodnji što je dosta rijetko čak i vani i mi u biti za pesticide ne znamo. Mi se trudimo da apsolutno sve što radimo, pa tako sad i ovo visinsko škotsko govedo, da to bude ekološko.
Ozaljsko-Vivodinsko vinogorje skrovito raste u sjeni velikog plešivičkog vinskog bratstva. Skromnost u nastupu u kontrastu je s oduševljenjem vinoljubaca kada otkriju većini novu vinsku destinaciju. U našem vinogorju, pa čak se usudim reći u svojoj vinari, imamo širok spektar od autohtonih sorti gdje imamo još nasad jedno 5-6 izrazito starih sorti koje su čak ustanovljene sad da su i autohtone baš iz ovog područja. Do nekih sorti kada imamo od rajnskog rizlinga, chardonnaya, shiraza, merlota, onih krasnih njemačkih, francuskih sorti, tako da je ono paleta je jako široka i interesantna. Imamo jedno dvije stare bijeline koje bi mogli imati jako velik potencijal za proizvodnju pinošaca. Wine & Walk koncept je koji je posebno zagrebačkim vinoljupcima približio ovo blisko, a nepoznato vinogorje. Odradili smo to u 4. mjesecu, a ideja je bila, ajmo reći tam negdje 1., 2. mjesec, relativno brzo smo to odradili i otkrili smo da u biti Zagrepčani koji su vrlo blizu nas, neki 70 km od nas, da uopće ne znaju za ovaj kraj. Mislili su da dolaze na Vivodin, da će to biti nekakvi mali podrumići, ono, znate, ipak su se iznadili jer većinom tu su mladi ljudi preuzeli podrume, vinogradarstvo. Svi smo si dobri i gledamo da idemo naprijed, pratimo nove stvari, tako da su ljudi bili dosta oduševljeni. Uspjeh je takav da svjedočimo opet o zasadama koje izrastaju u tradiciju. Već u studenom dvije nove Wine & Walk manifestacije u okolištu preuređene crkve Svetog Lovre. Vino, gastronomija, očuvana priroda, okružje rijeka, rekreacija, prihvatljive cijene pretvaraju samozatajno poduzetništvo u prvorazrednu atrakciju. Uz prekrasne krajolike i očaravajuće boje jeseni pozdravljamo se s vama. No ne brinite, jednako lijepe priče donosimo vam i sljedećeg tjedna. Do tada, srdačan pozdrav!